Pa evo, baš jedan raditeljica se dogodio kod mene kad su mi saopćili danas tu odluku u jedan sat negdje, da ja sam došao do 22.9. prošle godine i sad je, znači, jučer je bio 22. kad sam smijenjen. Znači, praktički bio sam 5 mjeseci trener u prvoj ligi. Od kad sam ja došao, odigrali smo 17 službenih utakmica, gdje smo 5 pobjedili, 8 nerešeno odigrali, 4 izgubili, gol diferencija 28-26, znači plus 2. Znači, osvojio sam negdje oko 45% bodova. A prošle godine od 1.1. do 22.9. kad su bili drugi treneri, bilo je 26 službenih utakmica, od toga su bile 2 pobjede, 8 nerešenih, 16 poraza. Gol diferencija 19-43, znači minus 24 negativna i osvojena, znači 18% bodova. Tako da ovi podaci dosta govore. Međutim, ja razumijem ljude i uprave koje vode klubove, oni jednostavno su nestrpljivi, jednostavno s obzirom da ova Liga 10 je dosta zahtjevna i tu stvarno kad se 3-4 utakmice nanizaju, onda sve lovi panika. Međutim, mislim da Slaven Belupo uopće nema problema, momčad je odlično pripremljena, daleko bolje nego što je bila u jesen, to se vidjelo jučer da je trčala 90 minuta i kad je gubila da smo imali pritisak, da nije bilo sreće da se taj gol zabije. I sigurno da će ta momčad ostati u prvoj ligi, ali naravno da za iduću sezonu treba napraviti daleko bolju selekciju igrača i onda će Slaven sigurno biti u jednoj zlatnoj sredini u prvoj ligi.